Cenzura Plus se zapravo udružila s nekim organizacijama civilnog društva, sa udrugama žena koje su već djelovale na tom ratom pogođenom području, oko tog istog cilja zapravo, a to je ekonomski osnažiti žene koje žive one su u jako teškoj ekonomskoj situaciji. Kroz taj neki zapravo partnerski pristup odlučili smo osnovati zadrugu i pod pomoć je dovesti do točke održivosti, odnosno samoodrživosti, kroz korištenje novca iz IPA fondova. Pa smo proveli ta dva projekta iz linije socijalno uključivanje i lokalna partnerstva, educirali otprilike 700 žena raznim vještinama. U drugoj fazi zapravo krenuli smo s provedbom novog projekta Društveno poduzetništvo koraka boljoj socijalnoj uključenosti. Kroz to nekakvo zajedništvo naše partnerice su stasale i ja zapravo želim istaknuti udrugu Prospero koja je nakon 2 godine recimo rada s nama napisala evropski projekt i mi smo njima partneri. I to je krasno. Udruga Prospero osnovana je 2003. godine. Na početku je nas nekoliko kolegica se sastajalo više onako radi zabave, radi vremena koje smo htjeli kreativno provesti. Kako smo dobivali više i više projekata, trebalo nam je više i više prostora, tako da nismo bili zadovoljni sad sa jednom prostoricom gdje bismo mogli staviti kompjuter. Nismo uspjeli dobiti od općine nikakav prostor, ali evo ispala je situacija da tu u ovoj zgradi je prostor od Varteks Varaždina. Uz pomoć UNDP-a smo prostor čak i dobili na 7 godina s tim da znači prostor opremimo. I dan danas smo tu, radimo, imamo 85 kvadrata koje koristimo, znači imamo tkalačku radionicu, imamo radionicu filcanja, imamo radionicu keramike, učioncu i ured. U međuvremenu smo dobili i zemljišta od općine Gračac na kojem smo postavili montažni drveni objekat kod Cerovačkih špilja. Sredstvima UNHCR-a Kraljevine Nizozemske smo znači podigli tu kućicu drvenu i tamo izlažemo naše proizvode, prezentiramo tradicijske obrte i to nam je samo održivost udruge dala. Jer u periodu kada nemamo projekata, znači mi sa tom prodajom proizvoda možemo održavati hladni pogon. Imamo proizvode napravljene u sklopu radionice keramike i tu nam je najpoznatija naša ovčica keramička koja je dobila nagradu za izvorni hrvatski proizvod, suvenir. Što se tiče tkanja, tu smo isto uspješni bili, pogotovo što se tiče reciklaže i izrade proizvoda od najlonskih vrećica, gdje proizvodimo prostirke za plažu, cekere, torbe razne. Imamo i od vune raznih proizvoda, u radionici filcanja, radimo razne papuče, šešire, razne proizvode. Ja sam Lucija Grubešić, tu sam iz Gračaca, inače sam iz Bosne, doseljena tu. I u udrugu sam došla 2010. kad su počeli javni radovi prvi. Slavica je došla na ideju da nam pozove jednu ženu da nam pokaže filcanje, gospođu Vesnu Jakić sa otoka Cresa. I tako da je gospođa došla, pokazala nam, tada smo radili torbe filcane i mene je to jako zainteresiralo. Naučila se papuče praviti i šešire sam se naučila praviti. Evo recimo, to su te papuče, bilo ih je raznih modela, muške, ženske, pa visoke gležnjače i tako, to su tamo u kućicina. Vodila sam tečaj filcanja ovdje, bilo je 15 žena. Jedna je gospođa nastavila nakon tog tečaja doma raditi sa vunom i super joj ide. Super je se ispraksirala, gospođa stvarno je zahvalna i sve to.
Sad već smo u fazi kad imamo neke ljudske resurse, zadruga ima neke ljudske resurse na koje se može računati. Dakle, postoje neke žene koje znaju raditi, sada ćemo dodatno obučiti, odnosno dodatno ćemo postojeća znanja i vještine jednog manjeg broja žena unaprijediti. One će dobiti certificirane tečajeve, mogućnost da postanu majstorice koja će moći proizvoditi i nadgledati proizvodnju po nekim unaprijed utvrđenim standardima drugih žena, odnosno educirati druge žene da naprave proizvode koji su prihvatljivi kao asortiman prodajni Ličke ženske zadruge. Što se tiče samog plasmana tih proizvoda, znači prodajemo ih u obližnjim parkovima prirode, u obližnjim dućanima. To nije neka velika proizvodnja, niti to može biti velika proizvodnja sada u ovim uvjetima, ali bi voljeli da se više žena uključi, da pođu raditi i proizvoditi po svojim kućama u sklopu svojih radionica. I tu nam naša socijalna zadruga bi trebala pomoći. Što se tiče plasmana, marketinga, prodaje tih proizvoda i van Hrvatske. 2013. godine dobili smo te javne radove financirane od strane Zavoda za zapošljavanje, odnosno države, gdje je zaposleno 19 žena, njih 7 radi na reciklaži. A dok ostale žene, imamo program pomoći njege starijim i nemoćnim osobama tu na području Gračaca. Za sada nam to uspješno sve ide, žene su jako zadovoljne. Mislim, zadovoljne su samim time što imaju posao, što nešto rade, što su izašle iz kuće. Jer, mislim, Gračac kao mjesto, malo je mjesto i jako malo inače ima nekog sadržaja. Kroz ove aktivnosti koje mi radimo, znači uvijek nam je motiv razvoj zajednice i uključivanje, pogotovo žena, u taj razvoj. Znači, mi smatramo da kao žena možemo dosta toga pokrenuti ovdje. Ne kažemo da to muškarci ne mogu, ali možemo i mi. I to smo i pokazali da možemo. Znači, i možemo još više. Trebamo to što znamo, a znamo dosta tih tradicijskih tehnika, iskoristiti u svrhe da se proizvedu proizvodi, da se ti proizvodi prodaju. A usput da se i prezentira taj tradicijski način izrade u turističke svrhe. Prvo i osnovno moramo izmotivirati žene da pođu raditi doma i da uključe svoju obitelj. Kada taj dio obavimo, znači uz pomoć zadruge koja će onda plasirati te proizvode, onda trebamo uključiti i druge tu segmente kao što su turistička zajednica, gospodarska komora i sve ostale, općinu, županiju, da nam pomognu da dobijemo turiste tu. I onda će se ta naša misija, vizija i realizirati. Mislimo da, eto, naravno, takvi su nam planovi, naravno, 10 godina da idemo u tom smjeru.